Dobro večer, moje ime je Sanja Bagarić-Arnaut, vijesti dana. Sjednica Zastupničkog doma državnog parlamenta održana bez zastupnika iz Republike Srpske. Komšić na sjednici glavne skupštine UN-a, Dodik kaže Komšić je u privatnom posjetu. 18-godišnji student u ruskom gradu Permu ubio 8 i ranio najmanje 6 osoba. Obilježena 18. obljetnica otvaranja memorijalnog centra Potočari Srebrenica. Održana je sjednica Zastupničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, ali bez zastupnika iz Republike Srpske. Oni su i dalje odlučni da ne sudjeluju u radu parlamenta, iako su došli u svoje urede. Poručuju kako dolaze na posao, ali ne žele sudjelovati u procesu odlučivanja dok se ne riješi otvoreno pitanje koje je za njih prouzročio bivši visoki predstavnik Valentin Incko. Azira Hrstemović je pratila sjednicu. Azira, što je obilježilo današnje zasjedanje? Zastupnici iz Republike Srpske danas su došli na posao na način da su bili u svojim kancelarijama, dali su izjave medijima, ali nisu učestvovali u radu komisija, kolege i na koncu nisu učestvovali u radu zastupničkog doma. Oni koji su došli na sjednicu, a na sjednici je bilo 29 zastupnika, 28 iz Federacije i 1 iz Republike Srpske, današnju situaciju ocijenili su kao vrhunac političke krize i poručili da parlament mora da radi bez obzira na probleme. Više u prilogu kolege kolegice Anele Pokvić. Kada je počelo zasjedanje zastupničkog doma, počela je i preskonferencija zastupnika opozicije iz Republike Srpske. Tako poručuju da dolaze na posao, ali ne učestvuju u radu doma. Kažu da za krizu ne snose odgovornost oni, već vladajući SNSD, koji o pitanju učestvovanja u radu BiH institucija ima nepromijenjen stav. Ostajemo privrženi poštovanju zaključaka Narodne skupštine, odnosno da i dalje ne učestvujemo u odlučivanju dok se ne razriješi ovo pitanje nametnutog zakona. Vraćamo se danas, znači, u Republiku Srpsku. Ovdje su kolege u sali. Mislim da je ovo jedna imitacija rada. Kad su na potezu i predsjedavajući Saveta ministara i pozicija, odnosno predsjednike SNSD-a kao najveća stranka iz pozicije i da ponude odgovarajuća rješenja. Ne očekuje se valjda da mi kao opozicija nosimo ovaj teret krize. Čekamo vlast, znači, i Dodika i Zedbegovića i ostale da nađu izlaz iz ove situacije. Međutim, sjednica je održana bez zastupnika iz Republike Srpske. Zastupnici iz Federacije kažu da parlament nije prouzrokovao krizu i da je parlament ne može ni riješiti, te pozivaju kolege iz Republike Srpske da dođu na posao jer je to, kako poručuje predsjedavajući doma, obaveza i odgovornost. Mi imamo obavezu i odgovornost da sudjelujemo u radu predstavničkog doma. Mislim da je najbolji način da se pristupuje sjednicama i da tu u parlamentu razgovaramo i tražimo rješenja. Neprihvatljivo je, dakle, da se samo neke stvari događaju ovdje sa jasnim porukom i jasnim saznanjem da se to zapravo ne može završiti. Ne može se završiti ništa što počnemo ovdje, ne može se završiti ništa što je ozbiljno. Tamo gdje nemamo taj kapacitet, zašto ne kazati, očekujemo da reaguje OHR. Odluka je na OHR-u. Oni su donijeli odluku o izmjeni dopune krivičnog zakona i oni bi trebali dalje da povuku određene poteze. Sad smo mi krivi koji dolazimo na posao i mi trebamo kao tražiti neko rješenje, a oni koji mimo svake procedure, zakona, bilo čega, bojkotuju svoje radne obaveze, oni su žrtve. I mi sad trebamo skakati oko njih. Odluku o neučestvovanju u radu parlamenta zastupnici iz Republike Srpske su donijeli nakon što je sada već bivši visoki predstavnik nametnuo izmjene krivičnog zakona o zabrani negiranja genocida i veličanja ratnih zločina. Današnja sjednica bez njih održana je samo 10 dana prije isteka odluke o privremenom finansiranju institucija Bosne i Hercegovine. O tačkama koje su danas bile na dnevnom redu gotovo da nije bilo rasprave. Sama sjednica trajala je nešto više od sat. Kasnije, nakon pauze, zastupnici su se izjašnjavali o tačkama dnevnog reda, poput, na primjer, budžeta, zakona o sprečavanju sukoba interesa, zakona o akcizama. Sve tačke o kojima su se izjašnjavali, pa i o budžetu, u prvom krugu nisu imale entitetsku, samo opću većinu i te tačke su otišle na dodatno usaglašavanje kolegiju. Neke tačke o kojima su se zastupnici izjašnjavali u drugom krugu
dobile su podršku, poput na primjer nekih zastupničkih inicijativa ili na primjer zakona o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku pred sudom Bosne i Hercegovine. One su dobile podršku jer je postojala većina od prisutnih delegata. Treba imati u vidu da svaka tačka dnevnog reda da bi bila konačno usvojena u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, nju treba potvrditi i Dom naroda. A da bi Dom naroda mogao zasjedati i donositi odluke, potrebno je da u svakom od tri kluba naroda u radu učestvuje većina iz tih klubova. A nezadovoljni malim plaćama i nepotpisivanjem kolektivnog ugovora, uposlenici državnih institucija Bosne i Hercegovine prosvjedovali su ispred zgrade parlamenta Bosne i Hercegovine. Tvrde da su na ivici opstanka te da su im ugrožena ljudska prava, ali i egzistencija. Male plate, nepotpisivanje kolektivnog ugovora, neadekvatno osiguranje terenskih radnika, rješenje ovih problema traže službenici i zaposlenici u institucijama Bosne i Hercegovine protestujući treći put ove godine. Plata se nije povećavala u državnim institucijama. I nevjerovatno zvuči činjenica da naša higijenčarka, a uvijek se pominje ta higijenčarka jer ona je osnova za svaki obračun, njen koeficijent je 1. Naša higijenčarka ima platu od 475 maraka. Miroslav Vujičić iz organizacije pri Ministarstvu vanjskih poslova BiH navodi da oni traže samo najosnovnija ljudska prava. Kad ja radim u firmi u kojoj neko ko ne radi, malte ne nikako radi, 10 sati mjesečno ima 6.000 platu, a čistačica koja svaki dan čisti taj prostor gdje on radi ima 475, pa gdje smo mi onda? Plate su osnova nezadovoljstva. Naše osiguranje naših terenskih radnika nije adekvatno. Ljudi su svakodnevno na terenu u opasnosti. Na protestu danas mogli smo čuti da su ogorčeni na politiku koja se trenutno vodi, na vladajuće stranke, sve ono što je dovelo sve njih u ovu situaciju da mnogi ne mogu sa trenutnim primanjima prehraniti svoje porodice. Larisa Omerčić, BHT1, Sarajevo. Predsjedatelj predsjedništva BiH Željko Komšić doputovao je u Njujork na 76. zasjedanje Glavne skupštine Ujedinjenih naroda. Komšić bi se trebao prvo sastati sa glavnim tajnikom UN-a Antonijom Guterešom. Tijekom boravka u Americi predsjedatelj Komšić imaće još nekoliko sastanaka sa raznim stranim dužnosnicima. Otvaranje 76. sjednice Glavne skupštine UN-a zakazano je za sutra, a planirano je da se predsjedatelj Komšić ovom tijelu obrati u srijedu popodne po našem vremenu. Član predsjedništva BiH Milorad Dodik izjavio je kako nema suglasnosti predsjedništva da predsjedatelj Željko Komšić nazoči sjednici Glavne skupštine UN-a. Dodik je rekao kako nema ni usuglašene izjave predsjedništva BiH, te kako je Komšić, kako je kazao, samovoljnim odlaskom u Njujork ignorirao Ustav BiH i prekršio procedure poslovnika o radu predsjedništva. Kaže da je početkom mjeseca rujna poslao pismo glavnom tajniku UN-a Antoniju Guterešu u kome navodi kako nema odluke predsjedništva Bosne i Hercegovine o nazočnosti sjednici Glavne skupštine UN-a. Pismo istog sadržaja najavio je da će poslati i svim članicama Vijeća sigurnosti UN-a. Ako nema konsenzusa na prvoj sjednici, onda to pitanje stavlja na drugu sjednicu. Ovo je pitanje o odlasku delegacije u Njujork bilo na prethodnoj sjednici predsjedništva i nije dobilo saglasnost predsjedništva. Gospodin Komšić nije našao za shodno da na drugu sjednicu, kako je to obavezan po zakonu, stavi ovo pitanje, nego je otišao bez odluke. Smatrajući vjerovatno da neće biti konsenzusa i da će ta odluka otići na Narodnu skupštinu Republike Srpske, što se vjerovatno naravno i desilo. Ovdje se radi o sistematskom i upornom u nizu kršenja, nizu silnih odredbi. U svezi s pojavljivanjem nezakonito snimljenog snimka sastanka glavne tužiteljice i tužiteljstva BiH Gordane Tadić iz te institucije su priopćili da su zaprimili dvije kaznene prijave protiv ravnatelja obavještajne sigurnosne agencije BiH zbog više kaznenih djela, između ostalog zlouporabe položaja ili ovlasti, ometanja pravosuđa, ucjene i drugih nezakonitih postupanja. U prijavama se navode i nezakonitosti korištenja financijskih sredstava agencije, kao i nezakonito postupanje i poduzimanje mjera i radnji praćenja i nadzora prema pojedinim osobama, navode iz tužiteljstva BiH.
Iz obaveštajno sigurnosne agencije BiH navode kako su pokrenuli proceduru vještačenja nezakonito snimljenog razgovora između glavnog ravnatelja OSE Osmana Mehmedagića i glavne tužiteljice Gordane Tadić, kako bi se utvrdilo tko je snimao sastanak čelnih ljudi dvije državne institucije u prostorijama tužiteljstva BiH. Drugostupanjsko disciplinsko povjerenstvo Visokog sudbenog i tužiteljskog vijeća BiH prošlog je četvrtka donijelo odluku kojom je ili potvrdilo prvostupanjsku odluku o smjeni glavne državne tužiteljice Gordane Tadić ili donijelo drugačiju odluku. Međutim, za javnost informacija o tome kakvu je odluku donijelo drugostupanjsko povjerenstvo do danas je tajna. Zašto? Javnost se s pravom pita kada su u brojnim ranijim slučajevima mediji objavljivali informacije i prije nego su strane obaviještene. U VSTV-u šutnja. Novih detalja o odluci disciplinske komisije nema. Potvrdio nam je to i pravni zastupnik glavne državne tužiteljice Vlado Adamović, kazavši da ne može precizirati kada će odluka biti donesena. Iz VSTV-a tek kratak komentar. Želimo vas informisati da će odluka drugostepene disciplinske komisije VSTV-a BiH u disciplinskom postupku protiv glavne tužiteljice i tužilaštva BiH Gordane Tadić biti dostupna javnosti nakon što ista bude izrađena i dostavljena stranama u postupku, kako nalaže procedura. Pismeni opravak se u principu radi 15 dana nakon sjednice koja je u principu zatvorena za javnost. Tako da mislim da nije potrebe sada za nekom dodatnom dramatizacijom, sve dok se taj pismeni otpravak ne dostavi, odnosno ne stavi na raspolaganje u prostorijama vijeća, sve je za sada rekla kazala. I ništa ne bi bilo sporno da se ne radi o jednoj od najvažnijih pravosudnih funkcija u našoj zemlji. Raniji primjeri suspenzija glavnih tužitelja Gorana Salihovića ili Milorada Barašina pokazuju da su odluke donošene u rekordnom roku, a mediji su bili prvi na izvoru informacija. Sada situacija drugačija. Informacije ne cure, a sve je prekriveno velom tajne. Dodatnu mrlju baca i izjava za Birn predsjednika VSTV-a Halila Lagumđije, u kojoj navodi da je zabranio objavljivanje odluke prije dostavljanja svim stranama, a ukoliko neko neovlašteno da informaciju, bit će predmet disciplinske odgovornosti. Nije se nikad to dešavalo. Prvo, informacije cure zbog toga što se ne objavljuju na način koji će spriječiti svako curenje informacija. To je dovoljan razlog da se odluka objavi na sajtu institucije. Čim bude donešena? Takva je procedura i u krivičnom zakonu. Sud je dužan da objavi odluku odmah nakon zaključenja glavnog pretresa. U složenim predmetima zakonodavac ostavlja rok od tri dana da se objavi presuda. Kako nam je potvrdila potpredsjednica VSTV-a Biljana Simeunović, njen stav je da se odluka trebala saopštiti javnosti, ali da uvažava mišljenje predsjednika VSTV-a. Bivši član VSTV-a Asim Crnalić kaže da nema ništa čudno u tome što odluka nije objavljena, te da je potrebno vrijeme da se odluka napiše, obrazloži i dostavi stranama. Radi se o sljedećem, da je obrana prigovorila da je ona za prvu odluku prvostupanjske komisije saznala iz sredstava javnog informiranja. I ja kao advokat tome prigovaram, jer mi nije drago iz medija saznavati o odlukama koje se odnose na mog klijenta kojeg branim. VSTV je ovdje bio zaista toliko oprezan da još uvijek ne želi saopštiti tu odluku, a taj način i ta praksa u stvari najviše šteti imidžu, da tako kažem, VSTV-a, povjerenja javnosti u pravosuđu, jer zašto štitite jednu odluku koju prije ili poslije jednostavno morate da objavite. I ovaj primjer pokazuje koliki je nivo netransparentnosti u sudskim i disciplinskim postupcima. Jasno je da informacije treba zaštititi, ali nije način javnost ostaviti bez njih. Jer na ovaj način stičemo dojam da BiH pravosuđe želi biti zatvoreno, a ne objašnjavati javnosti šta i zašto radi. Polaganjem cvijeća i odavanjem počasti žrtvama genocida obilježena je 18. obljetnica od zvaničnog otvaranja memorijalnog centra Srebrenica Potočari. U povodu obljetnice otvorena je i izložba u prostoru bivše tvornice akumulatora pod nazivom Koracima onih koji nisu prešli. Prije 18 godina memorialni centar spomen obilježje i mezarja za žrtve genocida iz 1995. godine otvorio je tadašnji predsjednik SAD-a Bill Clinton. Do sada je u ovom kompleksu ukopano 6.665 identifikovanih žrtava genocida.
A na dan kada se otvarao memorialni centar, čitav civilizirani svijet je poručio da memorialni centar treba u stvari biti poruka da se nešto nauči. E sad, 18 godina poslije ili 26 godina poslije ili četvrt vijeka poslije, nažalost mi imamo manje više, ne istu, nego puno ekstremniju dakle, situaciju. Niko ništa nije naučio. Ovo je Dolina Bijeli Nišana, to je istorija koja će govoriti posle Munire i Kade i Hatidže i svi majki. Nikad niko neće moći reći ni negirati da se desio genocid. Svaki Nišan ovdje u ovoj dolini govori o sebi. U okviru obilježavanja godišnjice otvorena je i izložba nastala u protekle dvije godine kao rezultat rada tima memorialnog centra na prikupljanju ličnih predmeta žrtava na trasi puta kojom se kretala kolona Marša smrti. Imamo mnogo materijala kao što su videosnimci iz 95. godine, fotografije, zatim svjedočenja ljudi koji su preživjeli genocid u Srebrenici. A Dolina Bijelih Nišana zajedno sa predmetima preživjelih i onih koji nisu preživjeli put smrti koji se nalaze u fabrici akumulatora u Potočarima ostaju da zauvijek svjedoče i opominju da se nikada i nikome više genocid ne desi. Mirala Bektić, BHT1, Srebrenica. U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini je preminulo 39 osoba od posljedica zaraze koronavirusom. U Republici Srpskoj i Federaciji BiH prijavljeno je 18 smrtnih slučajeva, ali je među njima i 5 osoba koje su ranije preminule, ali su sada prijavljene. U distriktu Brčko preminule su 3 osobe. Od testiranih 1557 uzoraka na koronavirus zabilježeno je 324 novozaraženih. Muškarac koji je jutro spucao u zgradi Državnog univerziteta u ruskom gradu Permu i usmrtio 8 te ranio najmanje 6 osoba, identificiran je kao 18-godišnji Timur Bekmansurov. Mladić, inače student na tom univerzitetu, prije napada je navodno ostavio poruku u kojoj je naveo kako je razmišljao o smrti i koliko ljudi može ubiti, te da je djelovao isključivo sam. Naznačio je i da čin nije bio teroristički, kao i to da nije pripadnik ekstremističke organizacije. U međuvremenu je uhićen i prema navodima ranjen je u razmjeni vatre s policijom. Prema policijskim izvorima oružje je nabavio legalno. Ličnost podozrivajmova uže ustanovljena. Osumnjičen je identifikovan. Ranjen je tokom hapšenja zbog pružanja otpora i prebačen je u bolnicu na dalje liječenje. Istraga prikuplja dokazni materijal o profilu osumnjičenog. Utvrđeno je da je lovačku pušku koju je koristio u napadu nabavio u maju ove godine. Zadržani je priobrio u maju. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i glavni tužitelj mehanizma za međunarodne kaznene sudove Serž Bramerc suglasili su se o potrebi da Bosna i Hercegovina i Srbija razmijene sve optužnice za ratne zločine. Vučić je sa Bramercom razgovarao u Beogradu o mogućnostima za unapređenje regionalne suradnje kada su u pitanju optužnice za ratne zločine, kako bi 26 godina poslije rata i na taj način doprinijeli pomirenju u regiji. Jedan od koraka u tom smjeru bila bi transparentna razmjena svih optužnica za ratne zločine, ali i informacija o istragama između dvije zemlje. Dodjelom nagrada za najuspješnije predstave te individualna postignuća završen je 20. festival bosansko-hercegovačke drame. Ove godine okupio je najbolja kazališna ostvarenja po predlošcima domaćih pisaca iz dvije kazališne sezone. Prema sudu stručnog žirija, publike i novinara, najbolja predstava u selekciji od 7 izvedenih je 7 strahova, redateljice Selme Spahić, rađena prema romanu Selvedina Avdića. Specijalna nagrada Adem Čejvan za doprinos dramskom stvaralaštvu otišla je u ruke glumca Vlade Keroševića. Monodramom Lijevo-desno glumac zvanično je spuštena zavjesa na ovogodišnji festival BH drame Bosanskog narodnog pozorišta Zenica. Selekcija je bila jako dobra, jako dobre su produkcije, predstave su bile jako posjećene i nekako činjenica je da su se i glumci i pozorišni stvaraoci i publika zaželjeli teatra i jednog festivala kakav je zapravo festival bosansko-hercegovačke drame. I zbog Selvedinovog romana i zbog našeg procesa drago da smo nekako da je publika prvenstveno prepoznala onda i žiri. To je nešto što me čini izuzetno sretnim, izuzetno ponosnim
ponosnim, izuzetno zadovoljnim, jer mi to daje razlog da osjećam satisfakciju za ono što sam radio, dakle, ovih 40 godina. Lutkarskim spektaklom Robot iz Poljske u istočnom Novom Sarajevu otvoren je 22. Međunarodni festival profesionalnih lutkarskih kazališta za djecu Lutfest. Nakon prošlogodišnjeg izdanja u skraćenoj formi, festival se sada vratio u punom sjaju pred najmlađu publiku. Pod motom Novi izazovi lutkarstvo održava se u istočnom Novom Sarajevu i na Palama, a traje do 24. rujna kada je na programu uručenje nagrada. Lutkarski spektakl vrhunskog lutkara iz Španije Davida Zuazoli publici je predstavio najnoviji umjetnički projekat Robot, čiju režiju potpisuje Marek Hodačinski iz Poljski. Na festivalu učestvuju ukupno 15 pozorišta iz BiH i Europe, čije su predstave zasnovane na visokim dometima savremene estetike lutkarskog pozorišta i koje su okrenute percepciji mladog gledaoca. Festivalski program na Palama donosi nastupe dva pozorišta u Kulturnom centru Istočno Novo Sarajevo 12 sa ukupno 14 predstava. U skladu sa motom festivala, prateći nove tendencije, poseban dio takmičarskog programa prikazuje se online na festivalskoj platformi. Značaj je da ponovo vrati publiku u pozorište, da vrati djecu kreativnosti, da na neki način lutkarstvo živi onaj svoj život koji treba i da djecu vraća nekim lijepim stvarima, lijepim trenucima u odrastanju, što je vrlo bitno za generaciju koja je imala poprilično dosta problema i u obrazovanju. Posebno bih naglasila i ove dodatne i radionice i program u koju će biti uključeni i školska djeca, što je veoma važno u smislu približavanja kulture i obrazovanja i u sticanju nekih novih saznanja od lutkarskoj umjetnosti, lutkarstvu i uopšte u predstavama koje su namijenjeni najmlađoj populaciji. U okviru pratećeg programa planirano je i igranje predstave u Zvorniku. S ciljem decentralizacije kulture i umjetnosti predviđene su i 3 petodnevne radionice izrade i animacije lutaka. Posljednjeg dana bit će prikazani performansi nastali u okviru tih radionica. Masterclass radionicu Novi izazovi lutkarstvu Animiraj se protiv nasilja vode Bonjo Lungov i Konstantin Karakostov sa Bugarske nacionalne akademije za pozorišnu i filmsku umjetnost iz Sofije. Oni su razvili jedan potpuno interesantan i neobičan sistem improvizovanih lutaka i radit će sa srednjoškolcima i osobama sa posebnim potrebama u Istočnom Sarajevu i to je, mislim, vrlo interesantno. I inkluzija i srednjoškolaca i osnovaca i osoba sa posebnim potrebama i edukacija iz oblasti lutkarstva. Mislim da će ovogodišnji festival u sve izazove pokazati da je i taj vid lutkarstva zaista kao jedan novi izazov svima nama. Odlukom savjeta festivala plaketa Zlatna anima Radoslav Lazić za doprinos razvoju lutkarske umjetnosti dodijeljena je ruskom historičaru i teoretičaru pozorišta, scenaristi i pozorišnom pedagogu Borisu Goldovskom za sveukupno stvaralaštvo na polju razvoja animacije i unapređenja lutkarstva. Laureati ovogodišnje 6. dodjele nagrada Nija Slipičević za mlade ljude koji su postigli značajne rezultate u svojim područjima su Jasmin Trnovac, kondicijski trener Lane Pudar i nogometaš Veleža, Elvir Šaindro, mlada nada mostarskog boksa i mostarske mažoretkinje, višestruke državne prvaknije. Ova nagrada dodjeljuje se kao pomoć razvoju talenata koje tek treba vrednovati, a koji u teškom vremenu za Mostar ne dobivaju zaslužena priznanja i potporu. Više od 2200 Mostaraca glasovalo je za nagrađene putem društvenih mreža. Sve mlade talente podržavamo, radujemo se. Mostar ima toliko mladih talenata da bi mogli ovo raditi svaki mjesec, ali po mogućnostima jednom godišnje. Pa drago mi je zato što, ajmo reći, dosta sam se trudio i radio na sebi da bi nekako, ajmo reći, isplovao na nekog tu površinu. Drago mi je da je Mostar odlučio, da je narod odlučio, striktno da sam to ja, a svakako bi čestitao i kolegama Šendri i Mažretkinjima na njihovim pozicijama. Ja sam, meni je veoma drago što sam se našao uopšte u izboru, a sad nagrad samo pa sebi donosi nešto nevjerojatno. I toliko u trećem dnevniku. Hvala što ste bili s nama i laku noć.